Ja bih vas od srca sve pozdravio. Veselim se da smo se u ovom broju okupili, iako je evo jedan sivi pravi dan, kako na Vinkovu mora i biti. Poštovani dragi domaćini i iz VUPIK-a djelatnici na čelu sa direktorom, poštovani drugi domaćini, grad Vukovar, dogradonačelniče grada Vukovara, poštovani saborski zastupniče, poseban pozdrav i drugom organizatoru turističkoj zajednici na čelu sa ravnateljicom turističke zajednice. Dragi Vukovarci, dragi gosti, sve vas iskreno pozdravljam u ime županijskog poglavarstva i svoje osobno ime.
Ne treba ništa, što dobro je sami su sve. Sad u tu neću bova majka. Blago se Boga. Moguće ga sišao na nas. Hvala lijepa. Hvala lijepa.